ženi koja je voljela Krista svim svojim životom. U jednom trenutku osjetila da je pita je li bi dalje išla, je li bi dala više nego što daješ. Da, naravno, sve bi dala. I on je poziva da ide baviti se najbjednijim ljudima na kugli zemaljskoj. Tog trenutka, kad je pristala da bude njegovo svjetlo, utonila u mrak. 50 godina mraka iznutra, nikakve utjehe, nikakva osjećaja da je Bog živ, nikakva osjećaja njegove blizine. Nitko ništa ne vidi. Govorim naravno o majci Tereziji. Kasnije će reći, osmijeh koji su drugi vidjeli je bio veliki plašt iza kojega se skrivala duboka i golema bol. U jednom trenutku zavoljela sam taj mrak, jer sam razumjela da je to mali komadić njegovog mraka i njegove žeđi koju je osjećao na križu, pa sam htjela taj mrak voljeti da mu ublažim njegov mrak. To je čudesna životna priča koja je i završila na čudesni način. Umrla je u Indiji, tako da je prije njezine smrti nestalo struje, pa onda jedan generator se pokvario, pa nije bilo struje u kući, pa drugi, pa je doslovno bio mrak i upalili su samo voštanicu i tad je bilo jasno, ona je 50 godina živjela u mraku da bi se vidjelo svjetlo koje je nosila.